Mala poduzeća u industriji očuvanja voda i obnovljivih izvora energije mogu iskoristiti poreznu olakšicu za istraživanje i razvoj za brzu nadoknadu troškova razvoja inovativnih rješenja poput visoko učinkovitih sustava navodnjavanja ili modernih tehnologija za recikliranje vode. Prihvatljivi troškovi, koji naravno obuhvaćaju plaće, materijale i vanjske suradnike, mogu tvrtkama donijeti znatne porezne uštede. Uz to, startupi mogu lako iskoristiti i državne potpore za istraživanje i razvoj, koje prihvatljivim tvrtkama omogućuju dodatno umanjenje porezne osnovice do 200% prihvatljivih troškova. To im snažno pomaže u kompenzaciji troškova rada jer oslobađa kapital za daljnje istraživanje i zapošljavanje, a istovremeno znatno unaprijeđuje same napore za održivo očuvanje voda. Za više informacija kontaktirajte svog lokalnog predstavnika tvrtke Sonson Reed.